Koliko dugo već živite u studentskom domu Sava? Pa ja sam u domu već 4. godinu za redom, u istoj ovoj sobi i upravo zbog tako dugačkog perioda sam je prilagodila svojim potrebama. Super. Da, pa isto. Nemam baš puno potreba pa je nisam prilagođavao, ali 4 godine s tim da sam 3 godine u ovoj 11. paviljonu, znači u Novim Sabom. Super. Kakav vam je osjećaj živjeti ovdje? Jel se osjećate kod doma ili vam je ovo kao studentska soba, kao neki prostor hotela, na primjer? Pa ja se u principu osjećam jedno 110% kao doma, iz razloga što sam većinu svojih stvari koje sam imala u srednjoškolskim danima u svojoj sobi doma preselila upravo ovdje da bi postigla isti taj nekakav dojam kao da sam upravo u svojoj vlastitoj kući kod mame i nešto tako slično. Stvarno sam uložila puno truda da to sve izgleda skupa toplije, da to sve izgleda bliže doma, da to sve bude nekako ugodnije za boravak. Super. Pa također, mislim, s obzirom na 3 godine života u istoj sobi s istim ljudima i s obzirom na to da već zapravo smo dulje vrijeme, više vremena provodimo u Zagrebu, odnosno u ovoj sobi ovdje nego doma. Mislim da se ovdje osjećam sasvim ugodno, lagodno i praktički je isto kao i doma, ako ne i bolje čak. Nekad je, naravno.